الفدا أعدوا الشباب ليوم النداء أعيدوا أعيدوا أعيدوا. Zatim onaj sljedeći put, onaj koji spozna Allah te bareke ve taala kroz ova dva velika imena, El Muqaddim, El Muakhir, da on unapređuje, unazađuje, pokušava da kroz rad i dobročinstvo na dunjaluku, činjeći dobra djela, da zasluži šta? Brzinu na sudnjem danu, kada brzina bude potrebna. Kada je budeš potreban. Koja brzina na sudnjem danu? Prelaska preko sirat čuprijahi. Znači, Allah dželešanu će dati vjernicima na sudnjem danu, nakon polaganja računa, dolaze do mosta koji će biti postavljen, kako bilježe Busaid el-Hudri, radijallahu anhu, znači u dugačkom hadisu, pa kaže, i tada će se most postaviti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, preko džehennema. Vjernici će doći, i među vjernicima munafic, a nevjernic, prije toga će biti bačen u skupinama u vatru. Preko ovog mosta prelaze vjernici, među kojima će biti dobrih i loših i slabiji, ali će biti vjernici i munafici, i oni će su. Tog dana će svi dobiti svjetlo, nur. Zašto? Zato što će biti velika tama u tom trenutku, velika tama, neće se vidjeti šta? Most koji je oštri od sablje, a tanji od lake. Ta svjetlost koju će Allah dželešanu dati vjernicima će pomoći da uoče i vide taj most preko kojeg trebaju prijeći. A za onoga koji nema svjetla i nura, kako će vidjeti taj most van? Da vidiš, kad je svjetlo, da je tanje, znači, od dlake oštrije od sablje. Pa će, kaže, vjernicima dati svjetlost poput brda. Ogromna svjetlost. Dok ona najmanji ili najmanji vid svjetlosti će biti da će im biti data u nožnom prstu, pa kada zakorači taj nožni prst će ukazati na taj most. Pa kaže, onda će doći do nestanka, da se ugasi, utinja ta svjetlost, pa neće vidjeti, pa će zastati na mostu. A most, kako kaže u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, znači, pored toga što je tanak, što je opasan, ko će stati na njega? Oštri od sablje. Oko njega kruže kuke, željezne kuke. Pa kada krene čovjek da padne, ta će ga kuka zakačiti i probijat će mu, znači, sve što se može probiti. Pa će biti oni koji će nakon svega toga uz borbu veliku sa tih kuka se skinuti pa se vratiti na most. I sve tako dok ne uspiju da prijeđu taj most. Šta je poenta u svemu tome? Ima, znači, oni koji će prvi proći, koji će biti zadnji koji će prijeći, o svim tim je došao opis u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam, vjernici će prijeći taj most, znači na prva skupina. Prva skupina brzinom pogleda, trepta je oka suhana. Zamislite? Znači, takvom brzinom ćeš prijeći preko džehennema. Džehennem ispod. Ali će Allah dželešanu da ti tako brzo preletiš. Zatim kaže brzinu munje. Zatim kaže, sallallahu alejhi ve selleme, brzinom vjetra. Zatim kaže brzinom onih poznatih arapskih konja. I oni će prijeći. U drugom rivajet Buharije, drugi rivajet i Muslima i ostali, znači bit će oni koji će hodajući prijeći. Oni koji će se prebasti teturajući, oni koji će padati pa se uspravljati, svi će oni prijeći preko mosta. A Ibn Mesud radijallahu anhu kaže, zadnji koji će prijeći je osoba, znači na stomaku, će puzati, pa će u jednom trenutku zastati i kazati, gospodaru moj, zašto si me usporio? Zašto si me učinio da ovako sporo prelazim ovaj most? I ovdje je dokaz. Pa će reći Allah dželešanuhu, nisam te ja usporio, usporila ste tvoja djela. Vasariju ila makfirati mir rabbikum. I požurite kao oprost Allah te bareke ve ta'ala. Vođennetin arduha. Kaka? Veličina.
semavati vel ard. Džennetu čija su prostranstva poput nebesa i zemlje. Onaj ko bude ovdje žurio u činjenju dobrih djela i što više znači činio dobra djela i bio uvijek prvi u svemu tome, bit će prvi na siratu. I bit će prvi u ovoj prvoj grupi, u ovoj prvoj grupi koja će tako brzo prijeći poput pogleda, treptaja oka. I brzinom munje, brzinom vjetra, sve je to, alhamdulillah. Kaže u ovom rivajetu Buharije, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tog dana će neki prijeći i ništa neće osjetiti. A neki koji budu prešli preko sirata, prijeći će, ali će biti izgrebani. A šta će mu nafic? Kad njima će Allah Dželešan dati svjetlo. Pa će i oni pomisliti, evo nas poput vjernika. Idemo i mi. I kada se zalete, ta svjetlo će se ugasiti. Oduzeti su vam. Juhadi juna Allah. Šta oni rade na dunjalku? Žele da prevare Allah te bareke ve ta'ala. Ali će Allah Dželešan njih. Pogledajte. Kad im bude najpotrebnije, kada pomisle da su u tom trenutku spašeni i da su prevarili Allaha Dželešanu, svjetlo se uzima, džehennemske provalije i tu im je završetak. Nakon toga se više munafici ne spominju. Da nas Allaha Dželešanu sačuva njihovi osobina, uče da je pravi iskreni vjernika kojima će olakšati prelazak ovom velikom, munjevitom brzinom poput reptaja, poput reptaja. U drugim rivajetima je došlo da će poslanik stajati i govoriti selim, selim, gospodaru, spas, spas u me. Gledat će to što se dešava na siratu. I dovit će u tom trenutku Allahu te bareke ve taala opet iz velike brige prema umetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Da je Allah sačuva, da ih spasi, da im olakša, da pređu. U jednom rivajetu je došlo da će neki biti ščepani pa će biti pregurani. Više neće moći sam, pa će biti preguran da prijeđe, da prijeđe. To su muke. To nije tek tako priča, prijeć preko sirata. I ovaj sirat, o njemu kada čovjek razmisli i promisli, da ih ne može spavati. Istinski kada razmisli i promisli. Da je to dan u kojem će doći sigurno trenutak kad će ti biti naređeno da prijeđeš. Ne možeš ga zaobići. Moraš preko njega. A džehennem ispod. Ono što će te prenijeti, što će te olakšati prelazak su tvoja dobra djela. Zato trebaš iskoristiti danas vrijeme dok si na dunjanu kahi da radiš. Što budeš imao više dobrih djela, imaš veću šansu da brže prijeđeš. Zato što budeš siromašniji sa svojim djelima. Zato nemoj podcjenjivati, kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ni jednu vrstu dobročinstva. Pa čak i da se nasmije svojem bratu u lice, i to je sadaka. Subhala, i to je dobro djelo koje će ti biti teško na vagi dobrih djela, a koje će te učiniti poletnim preko siraču prije. I svijest o svemu tome, ah, i onda ne prolazi to dobročinstvo, ta dobra djela, tek tako da ti sjediš, drugi se umaraju, zamaraju, pa ka, i ja mogu ovako, ne možeš tako, moraš biti poput nje. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة